Puno upita što se tiče kadrovskih rješenja u našem klubu. Sad smo, kao što sam i prije komunicirao s vama, postavili smo infrastrukturu, funkcioniranje kluba i tako dalje. I sad smo se počeli baviti, odnosno bavili smo se kadrovskim pitanjima u klubu. Nakon puno konsultacija i sa klubom, zaključili smo da kao predsjednik odbora za europske poslove mogu puno više učiniti za klub i za naša politička nastojanja, te smo odlučili u vodstvu kluba učiniti jednu manju korekciju, tako da smo se kolegica Ivana Posavec Krivec i ja zamijenili na čelu kluba, dakle ona je postala predsjednica, ja sam potpredsjednik. Što se tiče opsega mojih poslova, to ne mijenja puno, dakle ja i dalje ostajem u vodstvu kluba i dalje ću i pomagati kao što je ona pomagala meni do sada. No, zauzeli smo stav da ne trebamo duplirati funkcije, dakle čelna mjesta, sukladno tome ja sam se i povukao, dakle u dogovoru sa klubom, sa mjesta predsjednika i ostao predsjednik odbora za europske poslove. Tu... Ne, kolega Hajduković je donio samovoljno odluku, on je izabrao da će se nastaviti baviti europskom politikom. Domagoj, koliko god dugo ga poznajem, a poznajem ga uistinu dugo, uvijek je orijentiran prema vanjskoj i europskoj politici i to je bio sasvim prirodan slijed. Ja ću ponoviti, u trenutku kada smo konstituirali naš klub, dogodilo se izbacivanje naših kolegica i kolega iz SDP-a. Domagoj i ja smo bili oni koji smo svojevoljno istupili iz SDP-a kako bismo se sa njima solidarizirali. I taj dan smo istupili zajedno sa njima i formirali klub. I istoga trenutka smo rekli da je Domagoj i naše rukovodstvo privremeno rješenje. Klub je odlučio da mi u istom sazivu, u istom sastavu nastavimo raditi dalje. Izrotirali smo se na tom mjestu, a radili smo kao tim i do sada, upravo zato da bi Domagoju omogućili da dalje može nastaviti baviti se onim što ga najviše u njegovoj političkoj karijeri zanima, a to je odbor za europske poslove u ovom trenutku. To je potpuno jasno i molim vas, nemojte iza ove naše rotacije tražiti nekakve skrivene namjere ili nešto slično, jer toga uistinu nema. Mi smo i sada, a vidjet ćete i u budućnosti, ćemo pokazati da radimo timski, da nismo sve ovo napravili radi fotelja, kako nam to neki predbacuju, jer da jesmo, onda bismo se prvo bavili foteljama i nečim drugim, a ne radom. I iz svega što smo do sada učinili, a iz kadrovskih rješenja koje smo ponudili, to će biti potpuno jasno. Ta odluka je bila, mislim da je bila jednoglasna, teško mi je reći da li je bio jedan ili dva suzdržana glasa. Protiv glasova nije bilo. Ne, ja sam na početku komunicirao da je ovo privremeno, dakle više sam puta naglasio da je vodstvo privremeno prilikom našeg konstituiranja. Kao što je Ivana rekla prije mene, dosta smo analizirali naše pozicije gdje ko može dati najviši obol. Ja i dalje ostajem potpredsjednik, dakle u vodstvu sam kluba kao i do sad. Prema tome, što se tiče mog rada u klubu, to ne mijenja ništa. Samo kažem, sukladno načelu da nećemo duplirati funkcije, što smo sad privremeno bili učinili, ocijenili smo da ovako mogu dati maksimum. A dobro, to je za odbor dio ove kvarne kluba, da nije baš da odmijete poslan na odboru, pa da ne može se biti predsjednik. Pa evo kolega, ja vas pozivam da pratite sjednice odbora, pa ćete vidjeti umiremo li ili ne. I sad sam trenutno na jednom online sastanku i sišao sam dati izjave, tako da mi u odboru za europske poslove, koji je jedan od najvažnijih odbora u Hrvatskom saboru, je itekako puno radi. Jeste li očekivali da ćete biti vi potpredsjednik sabora? Ne, ja sam jasno i komunicirao da me to ne zanima. Komadina možda dolazi u klub, hoće otići iz SDP-a? To pitajte njega. Ja s njim nisam pričao, nisam se stigao vidjeti, kao kažem, od jutra sam na sastanku. Jel idete u osnovanje stranke? Ovako, mi smo razgovarali do sada o našem političkom radu u našemu klubu. Fokus nam je bio Hrvatski sabor, kako ćemo prezentirati teme ovdje. Dakle, bavili smo se ekipiranjem kluba, to smo sada i završili. Nismo pričali o ovoj konkretnoj temi na klubu, no činjenica je da smo politički akteri u Hrvatskom saboru, da trebamo i da ćemo i želimo biti politički akteri u Hrvatskoj i u vremenu koje je pred nama ćemo razgovarati i o načinu na koji ćemo se organizirati u nekoj široj priči. Vidjeli ste u tom slučaju da ovo predališ kao stranke? Pa to je pitanje za njega. Dakle, nemojte sad da razgovaramo o kadrovskim pitanjima prije nego što smo išta osnovali i odlučili da idemo osnivanje. Pojeli smo s ove strane upravo kako u anketama se ne pokazala malo.
Dakle, rekao sam, nismo o tome razgovarali, dosta smo se bavili pitanjima rada u Saboru. Kad se steknu uvjeti, razgovarat ćemo i o našem organizaciji naših političkog rada izvan Sabora. Radi našu zastupljenost u svim saborskim odborima. Jednako tako smo sukladno dogovoru sa SDP-om podijelili pozicije unutar ostalih odbora i omogućili i našu i SDP-ovu zastupljenost u većini radnih tijela Hrvatskog parlamenta. Te sve izmjene upućene su prema Odboru za izbor i imenovanja i kada se steknu uvjeti i o njima ćemo glasovati i zapravo nastaviti rad u jednoj novoj formaciji. Ovo sve o čemu pričamo je zapravo završetak konstituiranja Kluba Socijaldemokrata u Hrvatskom parlamentu. Mi se nismo od samoga početka bavili tim kadrovskim pitanjima, već smo se bavili nastavkom našeg intenzivnog rada. Vi znate da su iza nas već i neki zakonski prijedlozi kojima smo reagirali na potrebe hrvatskog društva i zapravo je to fokus našega rada. Ovo su